I poslije, dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrošli na Johnny Vedo YouTube kanal. Gdje ste familje moje, gdje ste prijatelji moji? Dođite vamo kod ekrana da vas Johnny izljubi. Pozdrav dragi ljudi, što mogu kod vas, kako ste? Nadam se da imate apsolutno brutalno, samšeno, brutalno, genijalno svjetsko prvenstvo, da uživate u svjetskom prvenstvu, a danas nastavljamo serijal draftovi sa grupama, danas ljudi radimo draft za grupu B svjetskog prvenstva u kojoj smo imali jako zanimljive mečeve juče, to je ljudi moji, <laughs> Engleska, Iran, utakmica je trajala čitavu večnost. Utakmica trajala 120 minuta, majko mila rođena, bilo 6-1, on pustio, sudija pustio da se igra 10 minuta, da li je taj čovjek normalan? I na kraju Iran u 103. minuti dao gol za 6-2, ja sam mislio da će Iran da se vrati utakmicu, da će utakmica da traje još 3 sata pa da Iran ima šanse da se vrati. Ili je Harry Maguire izašao u 70. minuti, izgleda da se povredio. <laughs> Kakva utakmica i pišite u komentarima šta mislite dokle može Engleska. Također imali smo meč između USA i Velsa. Iskreno mislio sam da će Amerika pobijediti. Ali naravno iz penala golf Bale mora da da gol. Mislim kako bez golfera bayla, znači nema ništa. I bila je utakmica Senegal Holandija. Mnogo mnogo zanimljiva utakmica i na kraju se mislio da će Senegal čak i nerešeno da izvuče ali Holand je u 84. minuti i svog prvog šuta u okvir gol daje gol, mislim. Ali dobro, ajde, ajde, iako Senegal isto bio kvalitetan, ali Holand je zasluženo tri boda. I šta vi mislite, pišite u komentarima ko će biti prvi u grupi A i u grupi B, a mi danas radimo draft grupa B svjetskog prvenstva, bit će jako zanimljivo. I <laughs> <laughs> ja evo ljudi u Fifci Mobile, danas započinjemo draft grupa B. Rule će mi birati draft, ljudi moji trebali ste vi da mi birate draft za grupu B, ali sam ja zaboravio na Insta da postavim story, tako da će danas ljudi moji Rule da mi bira, a naredna dva dana grupa C i D ćete vi da mi birate, bit će jako zanimljivo. Tako da ako hoće neko da učestvuje u videu, ima Instagram u opisu videa, pa neka ode i baci fol na Insta. <laughs> Uglavno, dragi moji ljudi, daj mi da počnemo s ovim draftom e, grupe B. Grupa B je jako zanimljiva, tako da ajde da vidimo u kojoj formaciji ćemo mi to da počnemo ovaj draftić. Molim te, formaciju 4-3-3, samo da ne bude neka druga. A, opet 4-2-1-2 kao juče. Jao, Bože, da li da 4-2-1-2 ili opet da vrtim? Ajde, opet ću da zavrtim, boli me Uvo reklama, klasična reklama na, na aplikaciji, ajde vrti, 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 samo nemoj 4, 2, 1, 2, 4, 5, 1, pa još gore, e, nema vez igraćemo 4, 5, 1, šta drugo da kažem, nego igramo 4, 5, 1, tu su ljudi boji na ruletu, Iran, Wales, Amerika i Engleska, pa da zvrtimo mi naše ruleti da vidimo odakle će nam biti golman. Please, daj engleskog nekog Pickforda da stavim na golu iz Amerike. Znači, no, na posti golmana neki Amerikanac, tako da idemo na market da vidimo ili ima neki ludi Amerikanac na posti golmana. E, Amerika se usrećila s ovim golmanima znači imaju Stefensona, Turnira i Johnsona. Opet počinjemo s katastrofalnim golmanima, tako da kupujemo ovog Stefena. Jao, Stefene, šta mi radiš? Jao, ima, ima me bušu ljudi, samo tako. Idemo ljudi dalje, a vi u komentarima pišite da li mogu da koristim sve kartice, znači... Bitno je da je na primjer iz Amerike, ali nije bitno da je kartice iz FIFA World Cup moda, nego da koristim apsolutno sve kartice. Vi pišite u komentarima, za sad samo koristim katice iz FIFA World Cup moda, šta vi mislite, aj mi daj englesku da stavim Harry maguire -a. Harry maguire na štoperu, ne, štoper iz Irana, jao majko. Hteo sam, e, znači i da ne bude ljudi engleska, ja ću staviti Harry maguire na štoperu. Idem na market da vidim šta ima Iran. Možda ja im neku golmana na Iran, iz, bože golmana, centralnog beka iz, iz Irana. A znate šta je ljudi boji dobro jedino pozitivno kad ja dobijem ispek openinga i ranca to je da mogu da ga ubacim u draft imam miranaca ranaca, koliko hoćeš, toliko sam ih dobio iz pekova. Tu je ljudi, ulazi Hoseini koji deluje jako zanimljivo. Idemo dalje da zavrtimo. Čekamo englesku Harry maguire -a. I da ne bude engleska, ja ću staviti Harry maguire -a. Znači ne zanimam. Evo ga, evo ga engleska. Rulepe poslušao. Na početku drugog štopera, odmah da vam kaže, bez ikakvih razmišljanja dolazi Harry Maguire. Ne znam da ga imam u timu ili na marketu. Uzivamo harry -a. Prava je ljudi sreća što ja mogu omiljenog Harry Maguire imam na klupi, tako da <laughs> imam ga u timu, a evo ga ljudi ulazi Harry Maguire, sad vidimo taj pace, opa Harry ima 71 pace, ovo je neverovatno znači Harry je ubrzao, znači Harry od kada je počeo da sedi na klupi e, u Manchester Unitedu počeo je brže da trči, majke mi. Moramo, moramo, kako bez Hanija, idemo dalje, ovo je, ovo je jako lep draft, ovaj draft je jedan mnogo fin draft, majke mi rođene, tu je Harry Maguire i opet Engleska, tako da pojci left backa, dolazi Englez, ček da vidim, možda ja ljudi u klubu imam nekog Engleza, čisto ću baciti neku random karticu, izgleda ljudi da nemam ni jednog Engleza, tako da morat ću kupiti ovog nekog Engleza. Mm. Što se tiče ljudi Engleza, što se tiče svjetskog prvenstva, oni imaju samo čivela i ovog showa. Tako da ćemo uzeti ovog e, Čika Čivela, neka on ide na pojci leve beka, valjda će biti dobar i zanimljiv. Tako da ljudi, na levom beku je sad Čivel i tu je Harry Maguire, to, to je taj tip. Idemo dalje da vidimo šta će rule okrene. Rule to kreće Ameriku, na right backu ima Serginho Dest, tako da je to mnogo dobro. To mi se sviđa, ne znam da li ja ljudi, ljudi imam u klubu ili ću morati da ga kupim, izgleda ću morati da ga kupim, tako da idemo na market. I evo, odbrana je sastavljena, ali najvažniji član ovog tima je Harry Maguire, definitivno. Idemo dalje da vidimo ko će biti prvi sjem, znači iz koje zemlje će doći sjem, tu ljudi dest, upoje fini, dobri dest, iz Irana, defa, sjem iz Irana, jao majko, mila rođena. Možda ja u timu imam nekog Sijema iz Irana, ali verovatno neku glupost. Mislim da imam čak se, da i ljudi imam ovog 72 dvojku iz Irana, nećemo njega, idemo na market. <laughs> Evo ljudi, našao sam neku 90 jedinicu iz Irana, tako da će on upasti fino u Timčić, dobra je kartica. Pa to je taj isti, brate, samo onaj bio 72 dvojka. <laughs> E, sada ovaj draft izgleda lepo, bukvalno imamo i svih zemalja igrače, samo ruletni nije ljudi okrenuo Vels. Ajde, rulet okreni taj Vels, ne, rulet će namjerno right, na right mida da nam okrene Vels. Evo, o, na poziciji prvo kema ili na prvom, ajde, na prvom left midu dolazi Amerikanac, tako da se bacamo na market, uzimamo nekog Amerikančića. E, tu je, ljudi moji, na poziciji left mida, a, a, left winger pulišić Zato što na left midu nemaju nikog iz FIFA World Cup eventa, tako da sam ja tu stavio brata pulišića a mi vrtimo dalje da vidimo da li će doći na right midu Vels i da će doći tu Gerard Bale. To me jako zanima, ali da li ćemo mi danas dobiti Vels? Izgleda da nećemo, nikako ne može rulet da stane na Vels, nego mora bude Iranac. Ne, mora right mid bude Iranac, imam nekog Irana. Na pojci right mida dolazi Jakubašeli, 72-ka, imaju boljeg Jakuba Šelija, ali ajde, stavio sam njega, ovaj bolji mi je skuplji. Nemam ja ljudi para da trošim. <laughs> imam para. Uglavnom, evo ga ljudi, prvi igrač iz Velca. E, ovo se čekalo, ovo sad treba se proslavi, znači imam nešto da popijem, čega vidim. Imam, brate, ovamo flašu soka, ali mrzi me sad da je otvorim. Tako <laughs> da dakle, idemo neko keba iz Velsa, o, ima Ramzel da dođe. Na pojci prvog kema dolazi Wilson, a da vidimo ko će biti drugi kem. Ima ljudi Ramsdale, ali 2 milijuna ne želim sada da praćem 98 Ramsdale-a. Uh, Engles? Engles? Ima Mount? Ima Engles? Mount? jel ga ja imam u timu, ako ga imam u timu neću ni onda ni da ga izgleda da ga nemam u timu, tako da... Ali imam Phila foudena aj stavit ćemo običnu karticu fila foudena da ja sad tu ne moram nešto da komplikujem. Dobar je Phil Foden, tako da ide od striker za kraj. Za kraj ovog drafta grupe B, striker će biti iz USA, iz Amerika. Ja ne znam, ne znam, možda je nekog strikera iz Amerike, ako ne, a šta se radi? A e, imam mnogo strikera, tako da možda, ali bitno ne, strikera iz Amerike, ali imam strikera iz Engleske, tako da moram nekog Amerikanca da nabavim pod hitno, e. I ovako, ljudi moji, izgleda draft na poci strijkera. Je došao neki strajker iz, Ameri iz Amerike koji se zove Seabat Ne, ne, ne znam kako se zove, ali jako zanimljiv draft. E, realno, moglo je puno bolje. Ovo je definitivno kat kataterska strofa. Ali eto, ljudi moji, ovo je grupa B. Vi pišite u komentarima ko će biti prvi, drugi. Ja, sam, ja mislim da će Engleska biti prva, a da li će da će Vels da završi, ne Vels, Bože, Amerika da će biti na drugom mestu. Tako da mi sad idem da uzmem dresove, znači dresove od Engleske, to je realno najbitnija stvar, znači dres uh, International Angling, England, iga je England, evo ga England, našli smo England, A sad idemo u utakmicu da mi neko razvali sve živo, pogotovo što imamo odbrani Harry maguire -a. pored njega, možda Dune, brate, i bolje da ne kažem. Evo ovako, dragi moji ljudi, odlučio sam da igram malo menadžer mod, malo da promenimo. Tako da će sad naša reprezentacija grupe B da igra protiv nekog lika koji ima, pa, gori tim od nas. Zato sam ovo i uradio, zato što sam ja teški menadžer i ja mislim da ću ja pobediti ovaj tim. Pogledaj ti taj fini tim Engleza, pogledaj ti tu, mislim te, te dresove Engleza, pogledaj ti ovaj fini tim grupe B. Jako zanimljiva ekipa, vidio... Pa vidi njihov tim, pa ovaj je predivno. Gle kakav lik tim ima, brate, raspad sistema. Ja ako ovog lika ne pobjedi ništa u životu nisam uradio. Mi ćemo odmah taktički da podesimo neke stvari, jer si ja profesionalac. U stvari, ajde, ostaće sve po defoldu za sad. Opa, imamo mi tu odmah napad, lopte tamo na mog Amerikanca. Moj Amerikanac u napadu ništa nije uradio. Sad sam ljudi komentator, čisto da se zna. Evo, spušta se lopta opet na mog Šabaselija. Šabaseli, evo ti dole Pulišić, brate. Ne, on vraća tamo dole na... Uh, ovo kako se, evo evo dobre lopte Werner tamo izlači, klasičan štoper Werner, evo ga Bekem Beckham, Beckham, gle kako Beckham ide, aj opci, zaustavite ih, alo, vidi Beckham bre što je prošao, Huseli, drži ga dole, alo, Huseli, ne daj mu da prođe, alo, Huseli. Opsa, ovo je otiš u aut, ovo je, ovo je vrlo zanimljivo, ovo je ode u aut, jel ima neka bolja kamera, ima ovaj bolja kamera, Shibasali tamo prima loptu, lopta je kod Dani Olma, klasičan Dani Olmo štoper, brate, nema zezanja, e, Zašto oni imaju veći posjed? Alo, igrajte pressing, alo, alo, bomci! Ne možem ovako, sad ću ja to napraviti da se igra totalni atek ili pressing. Čekaj, šta da igram? Šta mi uopšte radimo, brate? Ja ne znam šta mi radimo, majke mi ajde stavimo ovo, ajde, ajde ovo, je, ovo delo je jako zanimljivo, znači da pravimo neku, neku, kontrolu igre, evo ljudi kreće kontrola naša, kako se lepo ovdje dodajemo, ovo Wilson, Wilson trči, Wilson spušta za Fodena, Foden, Foden u, u, prazan prostor, spusti mu dole, brovo, gled koja je lopta tamo za Jebušelija, ja, Bušeli, samo da centrira, dobar centar, šut skroz na drugu, tamo je lopta kod Pulišića, Pulišić nešto radi, spustaš lopta na, opa, ovo je lepo, Wilson, uh, zamalo da povedemo 1 -0. ovo je jako zanimljivo, znači zamalo da se povede 1 ali nije se povelo 1 -0. To je, to je činjenica. O, Dani Olmo ide tu napad. Dani Olmo, Dani Olmo, spušta loptu. Da se si spušta na Valverde? A spušta loptu na Valverde. Valverde, Valverde spušta loptu u sredinu za Beckema. baj bekem. Beckem. Wilson tamo kvalitetno. Šta im radi? Ta, ajo Wilson. Lopta tamo, u, dobro je, 0-0, prvo polo moglo je puno bolje da bude. Da li ja imam neke izmene? Naravno da nemam izmene. Pogledajte naš taj divan sastav, predivna ekipa, majke mi, znači za izbegavanje. Ajmo da vidimo drugo poluvreme. da vidimo kakav se ja to menadžer. sad igramo kontrolu, znači neću ništa drugo da igram polako, smireno, u bloku. Čekamo neš, neke naše akcije, čekamo naš napad, znači nema zezanja. Evo oni su izašli, pod pritiskom su izašli napolje, da se mi dobro branimo. Evo ga Ben Chival, Čival, Pulišić, Čivel, de Harimegvaj, nisam što i do uh, Pulišić, evo Čival, lepo, trči, samo trči, trči, brate, Čivel, trči, centriraj, dobar, centar, šut. A de na malog, vi... ja ne mogu, na malog Foudena je centrirao, ja ne mogu da verujem, brate. Ja, majke mi, ovoga mi krsta ne mogu da verujem. Vidi ovaj Kori, Kori Valverde, Kori Valverde, Kori Valverde, vidi Valverde, a što dobar. Pulišić pušta loptu, Pulišić, on sad pokušava na totalni atek. Kako izbija makazicama tamo, Čivel, ovo je bilo jako zanimljivo, ja, Šabuseli, kako se je zove, Šabuseli, spušta loptu nazad, lopte tamo kod Čivela, Chivel Wilson, Čiveli, Wilson, Wilson, spušta loptu dole, lepa lopta tamo, pulišića pulišić Wilson, samo ubaci u sredinu, molim te, evo ga, dole, sam, stoji, bravo, okreni se, šut, šta radi ovaj Amerikanac, brate, u, uh, dobro, šta radi, je gol! Idemo, 1-0, 71. minuta, grupa B dominira, grupa B dominira, bre, to je, to je treba da bude vatrumet, znaš, ono, proslavljamo gol, palimo sve, e, gori sve, znači, gori vatra, gori država, brate, 1 nula. Idemo sad, totalna defanziva, znači, totalna defanziva, znači, branimo se, nema, nema napada, svi nazad, znači, strajkera ako treba da igraš topera. Svi se povucite, klasični murinjo, nema zezanja. Uh, o, zamalo bude dobra kontra, ali naši momci su dobri, stabilni, su bore se da izvuku 1-0 protiv ove izuzetno atraktivne ekipe koje u ima Wernera. <laughs> e, ljudi, Werner isto ne učestvuje na svjetskom prvenstvu povredio se čovjek, tako da velika šteta, majke mi. Pogotovo za Nemca. Uh, Jel ja neće imati ko da promašuje? <laughs> Uh, Beckham, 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 back crni Beckham, vidi Fodena, vidi Fodena kako je dobar. To je to ljudi, 1 klasika, kakva pobeda grupe B, gledaj ti tu grupu B. Ja stavljam dresove ljudi, znači stavljam englesku, zato što mislim da znači će engleska biti prvo grupi, zato sam stavio njihove dresove. Bukvalno je ovo jedna jako zanimljiva, B grupa jako zanimljiva, sutra ćemo ljudi raditi C grupu koja je također još zanimljivija, zato što tu ima bolje da, uh, ima ko igra li igra Argentina uh, Saudijska Arabija kako se zove Meksiko i Poljska Meksiko Poljska zanimljivo majke mi <laughs> Ćao